Svakodnevne riječi Božije. Pojedini se ljudi ne raduju istini, a još manje sudu. Umjesto toga raduju se moći i bogatstvu. Takvi ljudi nazivaju se vlastoljupcima. Oni su u potrazi samo za utjecajnim vjeroispovjedima u svijetu i tragaju samo za pastorima i učiteljima koji dolaze iz sjemeništa. Iako su prihvatili put istine, oni tek napola vjeruju. Nisu u stanju svoje srce i predati u cijelosti. Govore o tome kako se daju za Boga, a oči su im uprte u slavne pastore i učitelje, dok u Krista više ni ovlaš ne pogledaju. Njihovo je srce usredotočeno na slavu, bogatstvo i sjaj. Smatraju nepojmljivim da bi jedna tako sićušna osoba mogla biti sposobna osvojiti tolike, da bi netko tako neugledan mogao usavršiti čovjeka. Misle da je nemoguće da su ti Nikogovići iz prašine i sa smetlišta baš taj Božji izabrani narod. Vjeruju da bi se, ako bi ljudi poput tih bili oni koje Bog spašava, nebo i zemlja okrenuli naopačke i kako bi se svi ljudi glupavo smijali. Vjeruju da, kad bi Bog izabrao takve Nikogoviće da ih usavrši, ti velikani tada bi postali sam Bog. Njihovi vidici okaljani su nevjerom. Ne samo da ne vjeruju, već su naprosto tupoglave zvijeri. Jer oni vrednuju jedino status, prestiž i moć, a poštuju samo velike skupine i vjeroispovjedi. Nemaju ni najmanje obzira prema onima koje Krist vodi. Jednostavno su izdajnici koji su Kristu, istini i životu okrenuli svoja leđa. Ono čemu se ti diviš nije Kristova poniznost, već su to oni lažni pastiri na uglednim položajima. Ne obožavaš divotu ni mudrost Kristovu, već te razvratnike koji se valjaju u prljavštini ovog svijeta. Smiješ se boli Kristovoj koji nema gdje nasloniti svoju glavu, a diviš onim leševima što traže priloge i žive razvratno. Nisi voljan patiti uz Krista, ali se rado bacaš u naručje tih bezobzirnih antikrista, iako te oni opskrbljuju samo tjelesnošću, riječima i kontrolom. Čak se i sada tvoje srce okreće prema njima, prema njihovu ugledu, prema njihovu statusu, prema njihovu utjecaju. A ipak se i dalje držiš stava da je teško povjerovati u djelo Kristovo i nisi ga voljan prihvatiti. Zato kažem da ti nedostaje vjere da priznaš Krista. Do danas si ga slijedio samo zato što nisi imao drugog izbora. Niz uzvišenih slika zauvijek je duboko ukorijenjeno u tvojem srcu. Ne možeš zaboraviti ni jednu njihovu riječ i djelo, ni njihove utjecajne riječi i ruke. U vašim srcima oni su zauvijek iznad svega i vječiti junaci. Ali to ne vrijedi za Krista današnjice. U tvojem srcu on je zauvijek beznačajan i vječno nedostojan poštovanja. Jer on je suviše običan, ima premalo utjecaja i daleko je od uzvišenog. U svakom slučaju, kažem da su svi oni koji ne cijene istinu nevjernici i izdajnici istine. Takvi ljudi nikada neće naići na Kristovo odobravanje. Jesi li sada prepoznao koliko je nevjere u tebi i koliko izdajničkog prema Kristu nosiš u sebi? Potičem te na sljedeće. Budući da si izabrao put istine, trebao bi mu se svesrdno posvetiti. Nemoj biti neodlučan ni malodušan. Trebao bi shvatiti
da Bog ne pripada svijetu ni bilo kojem pojedincu, već svima koji istinski vjeruju u njega, svima koji ga obožavaju i svima koji su mu posvećeni i vjerni.